Pozdrav ekipa, danas mijenjamo zračni filter koji se nalazi ovdje na trafiku iz 2008. 2.0 DCI motor. Sad ćemo izvaditi filter. Da vidite kako izgleda novi, ima ovu kao spužvicu na filc. Evo ovako, filter se nalazi ovdje, imamo ovdje 1, 2, 3 vika, ako se ne varam 3 komada. Vici su, koliko se opet to vidi ili ne, bit T25. I skinemo ih, odvrnemo. Dobro što ima kao nekakvu zaštitu da ih ne možete izvući van. Točnije, ne mogu vam past u motorni prostor. I posljednji, stavit ću ovako da ne radim sjenu. Odmaknemo ovo za nalijevanje ulja. Maknemo i malo ću samo, eto, i izvadimo stari filter. Stari i novi. Koja je razlika? Ovo je skroz crno, prljavo. Evo, sad ćemo malo obrisati ovo kućište. Vidite unutra ako ima lišća ili neke velike nečistoće, prašine. Usisate sa usisavačem ili ispušete, ali koliko vidim ovo je čisto, pa ćemo staviti filter. Imamo novi filter, podignemo kućište i jednostavno ga stavimo unutra. Mora ova guma sjesti u ovaj utor, u ležište, da ne vuče zrak sa strane. I jednostavno ovako vraćamo poklopac, pritisnemo, vratimo ovaj dio i pritegnemo, dotegnemo. I posljednji vijak. Ups.
I evo ljudi, zamijenili smo filter zraka. Lako i jednostavno, ne treba vam mehaničar, možete kod kuće i time štedite novac. Ako vam se video svidio, znate postupak, kliknite like, šerajte, bacite koji komentar, a ako još niste, svakako se pretplatite. Evo, uskoro izlazi novi video. Do sljedeći put. Pozdrav, bok!